Znate, milenijska! I milenijska sa šanicama! Kupite kavu i dođite ovdje slikati se uspomena na ovo vrijeme pandemije. U 11 sati, milenijska! Paško, pa me slikaj s njim. Paško, znaš Paško. Treba ja spadnje se. Ovo je 727. milenijska fotografija, zove se Coffe u zovu Kriva Šiber. Cijelu ovu zimu smo imali sreće, iako je bila pandemija, da možemo šetati. Prekrasno je vrijeme, bio klima izvrsna, kupili bi kavu za van i lijepo tu šetali. Poštujući epidemiološke mjere, udaljeni jedan od drugoga, šetali i pili kavu. Evo, na taj način smo dočekali ovo vrijeme, kad se nadam sada u živiku da će biti dozvoljeno da se kava pije na terasama u cijelu Hrvatsku.